Festival Stop Motion scena je u stvari nastao u vrijeme Covida. Ideja je bila da film nekako bude prisutan u svim domovima dok su ljudi bili u lockdownu. Tako smo krenuli prikupljati škole, vrtiće, pojedince koji jednostavno su se htjeli kreativno izraziti. Odabrali smo ovu tehniku jer je u stvari jednostavna za realizirati uz pomoću resursa koje imate doma i običnog mobilnog uređaja. Stop motion scena se održava svake godine u svibnju. Nagrade su podijeljene u 4 kategorije, znači prema uzrastima. Od predškolskog uzrasta pa niži razredi osnovne škole, viši razredi osnovne škole, na kraju srednja škola. I to se pokazalo kao dobro i ovo je odlična prilika i da se oni međusobno upoznaju i vide kako vršnjaci rade. Nekakav je odličan uvod da uopće shvate što je pokretna slika, da shvate neku osnovnu terminologiju koju mi koristimo u filmskom jeziku. Odlično je što ima jako puno kratkometražnih primjera stop animacije, tako da je prilagodljivo i za nastavu kad imate samo 45 minuta školskog sata. I nešto je što djeca mogu raditi od doma. Mislim da je to odličan i snažan način za promociju filmske pismenosti i u okviru festivala uvijek organiziramo i radionički program gdje mladi mogu uživo iskušati, istestirati kako izgleda kreiranje pokretne slike. Da, to je početna radionica namijenjena svima koji zanima stop animacija i u suradnji sa osnovnom školom iz Krašića smo ove godine organizirali. Naša suradnja sa odgojno-obrazovnim djelatnicima se proširila izvan Karlovačke županije i to nas posebno raduje i radujem se nekim novim suradnjama i ovim putem pozivam sve škole koje žele surađivati da nam se jave. Za sad smo jako sretni što smo u stvari uspjeli pokriti sve te dobne skupine. To nam je veliki uspjeh da smo uspjeli uključiti djecu, znači vrtićke dobi i osnovne škole s kojima možda u Karlovcu nismo tako direktno radili s obzirom da imamo festival za srednjoškolce i za one malo starije mlade. Najviše nas raduje reakcija i uopće ponašanje najmlađih. Oni isto naravno nisu imali priliku nakon duže pauze vidjeti filmove na velikom ekranu i to je jedan sad dugotrajan proces pred nama odgoja publike i razvijanja kulture gledanja filma. Poziv obično kreće u ožujku, tako da evo pozivamo ovom prilikom sve škole, vrtiće, srednje škole, ali i odrasle i pojedince koji se bave stop animacijom, da prate naše društvene mreže i da u stvari sljedeće godine pripreme nove radove, jer ćemo biti jako veseli da prikupimo što više kvalitetnih radova, da u organizaciji Kinokluba Karlovac možemo provesti jedan lijepi dan za film.